A sada u studiju pozdravljam SDP-ovog saborskog zastupnika Gordana Marasa. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, za razliku od nekih prošlih aktualaca, danas nije bilo izbacivanja, onako nekako tiše je prošlo sve. Pa, znate šta ću vam reći. Znači, ovaj aktualac je bio obilježen sa štrajkom u obrazovnom sustavu. Činjenica je da nekada i ždrijeb malo odredi. Ja sam danas bio predzadnji i dosta oporbenih zastupnika je bilo u tih zadnjih desetak. Što sumnjate, ne znam, u ždrijeb? Ne znam, možda je malo ovaj, kao pa izvlači se kuglicama, ko će ne, izvlači se baš kuglicama, izvlači se papirić, ali ovaj, morat ćemo malo obratiti pozornost sljedeći puta više na to, jer je nevjerojatno da je baš od naših sedmero, osmero zastupnika njih petero ili šestero bilo u zadnjih deset. Tako da, evo, to je jedan od razloga zašto je danas bilo malo... Dobro, ali sumnjate stvarno namještanje ili... Pa, statistika je, kako bih rekao, čudna, ali ne, mislim, teško je sada, ovaj, pošto nisam bio prisutan, ali nevjerojatno je to. Ali dobro, možete idući put biti prisutni kad se izvlače papirić. Neću ja biti prisutni, ali stručne službe naše će malo, stručne službe, malo ovaj, obratiti pozornost. O štrajku, dakle, bilo riječi. Pokušavate li vi politički kapitalizirati na ovom štrajku? Tu nema pobjednika. Vjerujte mi, znači ja kada gledam ovu situaciju i kao roditelj, tu nema pobjednika. Znači ja sam već van sebe, kao i većina roditelja, vjerojatno i vi, da naša djeca ne idu u školu više od 30 dana i da se ne nazire kraj. I da oni koji su odgovorni to nikako da riješe. Znači ja nisam odgovoran da upravljam obrazovnim sustavom, to je ministrica za mene, ona više uopće nije ministrica. Znači ona uopće ne sudjeluje, ne komunicira, nema je, nestala je, ne zovuje na sastanke. Znači to je po meni malo i ponižavanje nje kao ministrice u hrvatskoj vladi koja je odgovorna za taj resor. Ja se čudim da ona već nije podnijela ostavku nakon svega, ali nema tu pobjednika jer će djeca ispaštati, znači već ispaštaju, ne idu u školu, gubit će se neki ritam, možda će se produžiti školska godina, uopće teško je zamisliti kroz što će proći djeca koje su maturanti ili oni koji su završili osme razrede pa upisuju srednje škole, tako da jedino kao roditelji, kao građani nove zemlje tražim da se to završi. Znači, pritom ne krivim ljude koji rade u obrazovnom sustavu, s obzirom da oni nisu krivi, oni su istakli legitiman zahtjev sa kojim se većina građana Republike Hrvatske slaže. To ne treba zaboraviti. Znači, da su oni postavili zahtjev koji je nerealan, koji građani ne podržavaju, čovjek bi rekao, nemaju pravo. Ali ako se većina građana u Republici Hrvatskoj slaže da treba obrazovanje staviti na prvo mjesto, da nam je to puno važnije nego da kupimo nove avione, ne znam iz koje već zemlje, da se učiteljima i svim zaposlenima i tetama u kuhinji, u knjižnici dignu plaće ovaj, za tih 6,11%, onda ja vidim odgovornu vlast koja se ponaša na taj način, koja rješava taj problem, a ne da pokušava na svaki mogući način da ne bude po njihovom, nego po onome što si je zacrtao premijer Plenković. Tako da, pitanje kapitalizacije političke je tu u drugom planu. Znači, ja mislim, evo, gledajte sad i ove slike. Ja sam danas inače uručio premijeru ovaj, barem jedno 50-60 fotografija ovih koje sam skinuo sa stranica Facebook grupa koja podržava roditelji koji podržavaju štrajk, tako da ja jednostavno ne mogu razumjeti da premijer ne nalazi način da to riješi. On se sada ispričava, izvrdava, ali dajmo se, sjetimo se kako je problem nastao. Problem je nastao što je on to odbacio kao nemoguće, nema novaca, pa je išao podcjenjivački prema ljudima, rekao je pa zašto ne bi digli onda 100%. I na kraju, kad se problem dodatno još zakomplicirao sa njegovim dizanjem svima. Znači, ono što mene posebno ljuti u ovoj situaciji, ima dosta građana koji su nezadovoljni time da u javnoj upravi bujaju plaće. Ali pritom ljudi ne misle o zaposlenima u obrazovnom sustavu, ljudi ne misle o socijalnim radnicima, ljudi ne misle o zaposlenima u zdravstvu, ljudi ne misle o policajcima. Kada bi pitali građane da li tim ljudima treba dignuti plaće jer imaju jako niska primanja, rade izuzetno odgovorne i teške poslove, svi bi rekli da. Ali da li, kad pitate ljude da li treba nekom u ministarstvu nekom dignuti plaću, ovi recimo koji će se sad zaposliti sa pomoćnika ministara na rukovodeće državne službenike, svi bi vam rekli ne. Znači, premijer Plenković je još dodatno zakomplicirao cijelu situaciju na taj način da je digao svima plaće, onima koji ne zaslužuju digao je i više nego što je digao
S obzirom da su potplaćeni... To se dogodilo nakon što se odustalo od smanjenja PDV-a. Da, ali zbog čega je to napravio? Toga niko nije tražio. Znači, nije trebao problem rješavati time da još više napravi jaz između učitelja i onih koji su više plaćeni, a za koje građani smatraju da ne bi trebali dobiti više plaće. Tako da je on aktivni sudionik ovoga problema koji je eskalirao. Eskalirao je time što on nije htio razgovarati sa ljudima. Pa on je tek jučer na večer sjeo sa sindikalcima. On kaže cijelo vrijeme se razgovaralo. Nikoga nije nigdje vidio. Ja mislim da su sindikalci i ljudi koji su sudjelovali u pregovorima govorili da on nikad nije bio uključen. Došao je jučer na večer i pokušao to zatvoriti sa korekcijom određene ponude koja je de facto ista kao ono što je nudio, kao što je nudio prije. Moram priznati da me iznenadila malo pozicija prisutnih sindikalaca, konkretno gospodina Mihalinca, koji je rekao da je djelomično zadovoljan ponudom, kao što mi se čini u medijima. Ja mislim da je to ljudima apsolutno neprihvatljivo. Ja im dajem tu puno podršku. Vidio sam upravo i svoju školu malo prije. Znači, i moji učitelji i učiteljica koji su dali podršku. Moje dijete ide u treći i četvrti razred, kćerka u treći, a sin u četvrti razred. Nije mi jednostavno kao roditelju. Žao mi je što djeca gube vrijeme i obrazovanje. Puno bi bio sretniji da mogu ići u školu i zato sad bez ikakvog politiziranja tražim od vlade da taj problem dobro, riješi. Okay. Ali zanimljivo je, sad ste spomenuli da može se smanjiti recimo pomoćnicima ministara ili tako nekome, ali eto, bilo je ideja. Ne da se može smanjiti, nego da uopće se ne diže. Zašto bi se dizalo? Znači, ljudima koji su u određenom sustavu već... A saborskim zastupnicima recimo? Pa gledajte, saborskim zastupnicima se plaća korigira i mi smo je u mandatu moje vlade smanjivali dva puta, čini mi se, ako se dobro sjećam. Znači, tu nije nikakav problem. Ja ne govorim sada o tome kome treba smanjiti. Ja govorim kome ne treba povisivati plaću i povećati plaću, a kome treba povećati plaću. U obrazovnom sustavu treba povećati plaću. Socijalnim radnicima treba povećati plaću. Policajcima treba povećati plaću. Medicinskim sestrama, tehničarima treba povećati plaću. Znači, to je 4-5 kategorija koje strše... To su najveće kategorije. Koje, da, nisu najveće kategorije. Ima ih još puno u državnom represivnom aparatu, poput recimo inspektorata, gdje ne treba povećati plaću. Znači, sa te strane, ja vam govorim, postoji 4-5 kategorija i neka je to 30-40 tisuća ljudi, ali nije 200, razumijete me? I sa te strane, premijer umjesto da riješi taj problem, da ljudima ispravi određenu nepravdu, da digne 6%, ne, on je odlučio svima i još dodatno zakomplicirao problem, a usput ne komunicira opće 30 dana. Vjerujte mi, isključivi krivac za ovo je Vlada Republike Hrvatske i premijer. Znači, ja očekujem od njega da sutra riješi štrajk, jer želim da mi djeca krenu u školu. E sad, on cijelo vrijeme govori da vi možete čuti sindikaliste na tim sastancima. Oni konstantno pljuju i SDP i odluke SDP-a o smanjivanju. Gledajte, već mi je dosta tog ponavljanja. Šta je bilo prije 5-6-7 godina, koliko je milijardi kuna bilo manje u proračunu. Ko želi to razumjeti, neka razumije. Ko ne želi to razumjeti, neka si misli što god želi. Pa i sindikalci. Ja želim u ovom trenutku da se ispune zahtjevi ljudi u obrazovnom sustavu i da škola krene sutra. Mogu li to kao roditelj i kao građani nove zemlje zahtijevati, a bez toga da raspravljam što je bilo prije 10 godina? Ja mislim da mogu. Tako da sa te strane očekujem od vlade i od onih koji su odgovorni da problem riješe. E sad, ono što konstantno ističe premijer je da treba prebaciti stvar iz iracionalne sfere u racionalnu. Dobro. I da se nada, je i danas na pitanja novinara je rekao da se nada da će profesori i učitelji koji glasaju na referendumu o tom prijedlogu vlade to tako shvatiti. No, izgleda da baš i neće. Kako ćete reagirati kada se, ako se uvede radna obveza? Kako ću ja reagirati? Ja ću stati... Kakav bi bio vaš stav o toj odluci? Znači, po meni je to jedan od presedana. Znači, to u Hrvatskoj nismo imali. Znači, u ovom trenutku postoji normalan, racionalan način da se problem riješi. To bi bilo iracionalno. Ovo što premijer govori... Sad ste upravo rekli, hoću kao roditelj da mi dijete ide u školu. Apsolutno. Eto, ali i tako bi vam išlo u školu. Ali postoji način da se to riješi. Zar želite vi kao roditelj i ja kao roditelj da evo ovi ljudi budu nezadovoljni, prisiljeni odlukom nekom? Ja želim da ti ljudi konačno dobiju mjesto koje zaslužuju, da im se vrati dio digniteta koji očito misle i opravdano misle da su izgubili. Ovo što je govorio gospodin
žužul, čini mi se, na ovom skupu? Apsolutno da. Svako njih stavlja u isti koš sa cijelim sustavom koji je neracionalno posložen. Ja kažem ovdje još jednom, oni rade pošteno, potplaćeni su i želim da im se to prizna. Ako to možemo riješiti na način da se njima digne koeficijent, to je jedino rješenje koje je meni prihvatljivo. Ako je 6% malo, pa ja ne znam šta je puno. Razumijete me? Znači, s te strane ne razumijem premijera. Ovo bi bilo da kada bi sud na taj način donio odluku i kada bi vlada se na taj način postavila, to bi bio dodatni poraz za cijelo naše društvo. Znači, mi bi stavili obrazovanje, pa mi ne govorimo ovdje o tisućama, o 5000 kuna plaće, mi govorimo o sitnim korekcijama. Ljudi koji rade u obrazovnom sustavu imaju predpenziju. Evo reći ću, moj učitelj ima predpenziju 6000 kuna. Je li to plaća u gradu Zagrebu koja je zadovoljavajuća za toliki trud, edukaciju, što je čovjek posvetio se 30 i nešto godina tom poslu? Ispod prosječno, 20% ispod prosjeka zagrebačke plaće. I sada, bi znači, išlo 10% gore da se prihvatio pa, za 800 kuna. Išlo bi, pa, ok, ajmo mi ovako onda, gospodine Skorin. Zašto ako je to tako dobro, zašto gospodin Plenković ne uzme tih 10%, a da 6%? Evo, oni to žele. Neka im gospodin Plenković da 6% umjesto 10%. Da je tih 10% više od ovih 6%, vjerojatno bi to napravio. Ali nije. Znači, ovo su igre, brojke i slova. Znate kako se to prije iskombiniralo. Pokažem ti 10%, a u biti je manje nego što si tražio. Tako njegovo da obrazloženje je da. Onda bi jesu ovi ljudi sa slike glupi, ne znaju računati. Da bi onda uslijedio val dodatnih zahtjeva sa strane sigurnosnog sektora, sa strane medicinskog sektora, gdje bi se tražili također povećanje koeficijenata i da bi onda sve eksplodiralo. Koji su po meni kritični sektori koje bi trebalo poduprijeti? Neka povuče 6% svima i neka da ovima koji zaslužuju. I proći će jeftinije nego da je napravio ovo što je napravio. Evo, mislim, ja ne znam kako bi vam iskrenije odgovorio. Ja na njegovom mjestu ne bi išao na uravnilovku. Znači, da napravim nešto da nepravda bude još i veća nego što je bila do sada. I to je revoltiralo ljude. Pa ja ne mogu shvatiti da on ne razumije. Ako mislite da ja govorim nešto iz političke pozicije, a ne kao roditelj, pa gledajte ove ljude. Pa nisu to ljudi koji su ispolitizirani. Oni su tu svaki dan. Oni su jednoznačni iza toga. Kažem vam, začudio sam se vođama sindikata koji su jučer uopće stali uz premijera nakon takve ponude. Nema tu razgovora osim onoga da se napravi što je realno i što se može napraviti i što ti na kraju krajeva ljudi zaslužuju. Pa nije bilo 50.000 ljudi, nastavnika i osoblja na trgu Bana Jelića. Tamo je bilo možda 10.000 ljudi iz obrazovnog sustava, a 40 je bilo građana. Očito je da cijela Hrvatska to vrednuje, da vjeruje, pa premijer bi trebao poslušati građane. Ako neće sam sebe, neka posluša građane. Ono što je također bilo u fokusu u proteklih tjedan dana su tih nekoliko premijerovih izjava koji je rekao da smatra da određena politička opcija stoji iza štrajka. Pa ja ne znam šta to njemu treba. Znači, on misli da će na taj način pomoći sebi, da će skrenuti javnost na svoju. Jel on opće ne razumije problem i koja emocija stoji iza toga? Ja svaki dan idem u školu, vidim koji su uvjeti u školi, vidim kako se reforma ne provodi, vidim kakvi su prozori, vidim šta djeca moraju od higijenskih potrepština u gradu Zagrebu, mogu misliti kako je u drugim dijelovima Hrvatske, šta moraju donositi, vidim koliko se ti ljudi tamo muče, daju za djecu, a nemaju elementarne stvari. I normalno da je emocija vrlo jaka kod svih roditelja koji žele bolji status obrazovanja. I to je u ovom trenutku se sve prelilo na ove koeficijente. Kao što ste malo prije rekli sami i učitelji govore. Znači, oni nisu stavili u prvi plan koeficijente, ali to je sad problem koji je na stolu i koji se mora riješiti. Sa te strane, tu nema nikakve politike. Emocija je ljudska, briga za djecu, briga za bolje obrazovanje, ono što svi skupa želimo i zbog toga je ovakva podrška ovdje. Ja da želim to ispolitizirati, govorio bi sasvim drugačije, ali ovdje vam govorim isključivo kao roditelj. Jedna nevezana tema za koeficijente. Dubravka Šuica, SDP-u je dosta kritizirao doma, vani, u Strasburu danas diže ruku za nju. Ako bih mogao preskočiti taj komentar, ne bi to komentirao. Pa zašto? Pa zato što ja nisam u Strasburu. Pa dobro, kad tako nešto vidite, je li vam krivo? Pa ja podršku gospođi Šuici ne dajem i mislim da je ona nije zaslužila, ali tako je kako je. Očito je u Strasburu drugačiji malo zrak nego u Hrvatskoj.
Pa dobro, jel ste nekom nešto rekli u stranci? Ja sam sve što sam imao po tom pitanju rekao. Nemam sad potrebe, znači odglasano je tako i kako je. Dobro. Zašto, što ne bi se dali, tiče ono zašto moj... vi ne bi dali podršku Dubravki Šuici? Jel vam to moramo obrazlagati sad? Mislim, imate milion mojih izjava, ja ne znam kako bi nakon toga digao ruku za nju. Pa dobro, imamo milion izjava, ali danas je aktualno. Kažem vam još jednom, ne bi posebno komentirao, moju podršku nema. Mislim, ja nisam zastupnik, pa je ona nevažna, ali moju podršku nema. Ok, kampanja predsjednička, hoće li se SDP značajnije angažirati u kampanji Zorana Milanovića i na koji način? SDP? Pa SDP je neznačajnije, nego je angažiran. On je po meni... Dobro, ali znate jako dobro da je bilo navoda još 2015. vezano za kampanju Ive Josipovića, koliko se gdje, koji ogranci su angažirali ili nisu, hoće li ovdje biti punjen? Ma ja sam u stranci prisutan dosta i predsjednik sam najveće organizacije. Znači ja vidim zbilja iskrenu želju svih SDP-ovaca gdje god sam se pojavio u bilo kojoj organizaciji kroz Hrvatsku, gdje sam se pojavio iskrenu želju SDP-ovaca da se izabere Zoran Milanović i vidim da ljudi rade, da se daju maksimalno, a ono što je čak i puno važnije od toga je vidim želju građana za određenom promjenom u Hrvatskoj i sa te strane imati ovakvu vladu i imati predsjednicu koja je de facto produkt te vlade, ali ovo što se dešava zadnjih dana još radikalizira situaciju. Mislite na pjevanje i torbe? Mislim na sve. Znači, ovo je, nevjerojatno mi je da ljudi nam govore u lice i predsjednica i premijer da će se boriti protiv korupcije, a kraj njih sjedi gradonačelnik Bandić koji je glavni predmet i ja bih rekao maneken uskoka u stotinama predmeta i tako dalje. To je jednostavno podcjenjivanje građana. I ona zbog toga što smatra da će Bandić donijesti neke glasove, to tolerira, jednostavno negdje mora postojati granica. I sa te strane ja osjećam da hrvatski građani žele promjenu, osjećam to svaki dan na ulici, siguran sam da Hrvatska zaslužuje boljeg predsjednika, vjerujem da će to biti Zoran Milanović i da će za mjesec dana u drugi krug ući kao pobjednik prvog kruga i u drugom krugu da će biti izabran. U svakom slučaju hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima.